Dan žena u Zaprešiću obilježilo Lampionovo, baletni klasik Orašar u Pučkom otvorenom učilištu. Plesnjak za sve generacije okupio sve generacije. Inter ponovno na vrhu druge hrvatske nogometne lige. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Više od 1000 lampiona pušteno je povodom Dana žena, sinoć s glavnog gradskog trga. Drugo Lampionovo u Zaprešiću okupilo je i brojne bendove, koji su zasvirali za pomoć djeci iz bolnice Bistra. Popularni Dan žena u Zaprešiću je proslavljen na romantičan način, puštanjem lampiona u nebo. Prizor stotina lampiona na noćnom nebu nikog nije ostavio ravnodušnim. Evo, poseban doživlje. Pustili ste lampion? Smo 3-4 negdje. Pustili smo 4, da bi na zadnjem uspjeli ga pustiti. Odlično, stvarno, za svaku pohvalu. Lijepa ideja, krasno, stvarno lijepa ideja, krasno. Svaki lampion sa sobom je nosio i određenu želju. Je, bila je neka posebna želja koja će se ostvariti za jedno pol godine, bit će dobro. A naravno da imamo želje, da nam bude bolje, naravno. I da djeci bude dobro. Pa, općenito, da. Zdravlja za sve one koji su u Bistri. Mi smo išli sa simbolikom tom da zapravo na svakom lampionu ispišeš svoju želju i da simbol lampiona bude tvoja najljepša želja poslana u nebo. Koliko smo mašoviti ili nismo, to su pokazali i građani koji su pustili mnogi gosti iz drugih gradova, ne samo građani Zaprešića. Došlo nam je dosta gostiju i mislim da je to to. Super je. Cijela manifestacija bila je humanitarnog karaktera. Tako je novac prikupljen od prodaje lampiona namijenjen dječjoj bolnici u Bistri. Ove godine smo to napravili humanitarno. Sve što je skupljeno ide za pomoć specijalnoj dječjoj bolnici u Gornjoj Bistri. Pušteno je preko 1000 lampiona ove godine. Ljudi su se stvarno pokazali kao veliki humanitarci i ja mislim da je stvarno akcija uspjela. Evo, mi smo zadovoljni. Humanitarni karakter ovogodišnjeg lampionova prepoznali su i brojni glazbenici koji su raspjevali publiku. Jurica Pađen i Aerodrom, Davorin i Bogović i Greta i Đudet samo su neki od njih. Pa cijela manifestacija je ovo super, ono kad su nas nazvali, kad su rekli ovoga za šta je, koja je namjena svega toga, rekli smo normalno da, jako smo zainteresirani i to. Tako da jako je lijepo, super, ima jako puno ljudi i cijeli taj događaj i ovi lampioni, baš je bilo genijalno, meni je bilo jako lijepo. Smo podržati malo humanitarno jer nije sve u novcima, ne? Da, došli smo svirati u Zaprešić, svirali smo 4 pjesme, podržati humanitarnu akciju, pozdraviti se sa svojim dobrim prijateljima i uživati. A s obzirom na uspjeh akcije, prepun glavni trg i nezaboravan prizor na nebu, Lampionovo će, nadaju se posjetitelji, postati još jedna zaprešička tradicija. U sklopu kazališta za Kikiće nedjeljom gostovala je baletna škola Jastrebarsko. 70-ak polaznika nagrađivane škole izvelo je ruski baletni klasik Orašar. Jedna od najpoznatijih baletnih priča u povijesti o djevojčici drvenom Orašaru izvedena je u Zaprešiću. Bajkoviti plesni klasik, osobito omiljen među djecom, izvele su mlade Nade baleta iz Jastrebarskog. Ja ću predstaviti da je Klara zaspala, sanjala je lijepe snove, mišike, kako svi pležu i bila šećera je došla i predstavila što mi plešemo. I saželi smo jednu krasnu predstavu koja inače u Hrvatskom narodnom kazalištu traje 2,5 sata, mi smo je saželi na 1 sat i prava dječja predstava, ali opet hoću reći za sve ljubitelje baleta i oni koji će to možda tek postati, za od 7 do 77, svi mogu gledati, svi mogu uživati. Baletna škola Jastrebarsko djeluje već dugi niz godina, a iza sebe imaju brojne nagrade. Orašara su premijerno izveli koncem prošle godine, a za prve izvedbe tražila se karta više. Uvijek i na Trepsu u Zagrebu, odlazimo na Croatia Open, sudjelujemo na svjetskom takmičenju, tamo smo odeli više puta, puno prvih, drugih, trećih mjesta i ponosni smo na to i imam 85 krasnih curica, krasnih balerina, ovo su mi najmlađe i ponosna sam jako na njih, odlične su balerine i slušaju teta Svjetlanu i uživam s njima. 70-ak polaznika većinom djece predstavu je uvježbavalo mjesecima. Kad voliš plesati, red, radi i disciplina nisu teške, kažu polaznici škole. Zašto voliš balet i kako si zadovoljna danas ovom predstavom? Zato jer volim balet, zato mogu naučiti puno stvari i raditi, plesati i učiti i ravno se držati. Koliko je balet težak? Pa,
samo jednu mrvicu. Koliko mrvicu? Više o gracioznim baletnim pokretima, klasičnoj priči i talentiranim plesačima pogledajte u sljedećoj emisiji Veliki i mali. Smatrajmo svaki dan u kojem nismo zaplesali, barem jednom, izgubljenim. Ove Nietzscheove riječi vrijede za ljubitelje umjetnosti pokreta svih dobi koji su uživali u raznim tradicionalnim i modernim plesovima na plesnjaku za sve generacije u organizaciji udruge Plemićka mladež. Nakon niza plesnih balova, ljubitelji plesa i oni koji će to tek postati dobili su priliku dobro se zabaviti na plesnome podiju uz popularne evergreene. Nakon 17 godina i niz plesnih balova po uzoru na 19. stoljeće, pa vrijeme je da se sjetimo još jednog minulog vremena, ali koji nam je i puno bliže. Znači našeg 20. stoljeća koje je imao dostojanstvo isto tako na plesnim podijima, no međutim plesalo se puno opuštenije, ali se plesalo i tada u par. Za sve one koji nisu sigurni u svoje plesne korake, preporučujemo da posjete školu plesa koja se održava prije samog plesnjaka. Osim tradicionalnih plesova iz polovice 19. stoljeća, možete naučiti i društvene plesove. Praktički možemo naučiti sve plesove društvenog plesa. Znači standard latinoamerički plesove, znači engleski valcer, bečki valcer, foxtrot, tango, sambo, rumbo, čača, džaj, rock and roll, disco, fox, mambo i to bi bilo po prilici to. Uz učenje plesnih koraka možete i ponešto naučiti o plesnome bontonu. I po meni, znači kako priči dami, kako priči gospođi, kako se ponaša za vrijeme plesa, kako doći na ples odjeven, obučen i pristojno se normalno ponašati na plesu. Posjetitelji su se složili da plesne korake nije teško naučiti, te da ovakvih događaja nedostaje u Zaprešiću. To je malo i rijetko. Fali toga svukud po manjim mjestima, možda čak i u Zagrebu. Najlakši je foxtrot. Mogu vam ga pokazati, to je najlakši. Onda engleski valcer isto, nije težak, osnovni korak. Evo, sad smo naučili osnovni korak i ide svima, bez problema. Da li vi mislite da plesanje pomlađuje? Da, pače. To je kombinacija bistri mozak i fizički vas rekreira. Svaki petak od 19 do 20 sati traje plesna škola, a od 20 sati pa sve do ponoći plesnjak. Pa pozivamo sve zainteresirane za dobar provod uz evergreene i druženje na plesnome podiju da se priključe. Ono što plešemo, to se može i naučiti. Idemo u kontinuitetu 3 puta redom, znači petkom, a nakon toga što Bog dade i sreća junačka, a i naši Zaprešćani. Nogometaši Intera vratili su se na prvo mjesto druge Hrvatske nogometne lige. U derbiju 20. kola druge Hrvatske nogometne lige pobijedili su Vinkovačku Cibaliju sa 1-0, te iskoristivši kik s Gorice našli se ponovno na vrhu. U petak se igrao derbi 20. kola druge HNL u kojem je Inter ugostio Cibaliju Zaprešiću pred 500 gledatelja. Inter je dobro otvorio utakmicu i poveo već u 9. minuti susret. Nakon prekršaja na sredini terena, Šafarić je brzo izveo loptu i dodao mladom Josipu Filipoviću, koji je vuče prema protivničkom 16-tercu, te nakon duplog pasa sa Nestorovskim zabija hvalevrijedan pogodak. Do kraja utakmice bilo još nekoliko šansi na obje strane, no mreže su ostale netaknute. Jako teško i s puno sreće, moram priznati. Nismo bili na nivou kak bi trebali biti, Cibalja nas nametnulo pas igrom. Sva sreća, na vrijeme smo zabili taj gol, tih prvih 10 minuta je bilo jako dobro, sa dobrim pritiskom i zasluženo smo poveli. Međutim, sve poslije toga je bilo jako jalovo. Ovom pobjedom je Inter barem trenutačno zasjeo na prvo mjesto, dok je Cibalja pala na četvrto. Poredak druge HNL, Inter 35 bodova, Gorica 33, Sesvete i Cibalija 28. Pozvali bi sve navijače Intera da sutra dođu na prijateljsku utakmicu sa Rijekom, koju Inter igra jer je slobodan u 21. kolu zbog odustajanja NK Pomorca od daljnjeg natjecanja u drugoj HNL. Ovog vikenda policija je imala pune ruke posla, tako bilježe požar, 2 provale, 2 vozača u pijenom stanju i 7 prometnih nesreća. Od događaja za protekla 3 dana na posebnom području policijske postaje Zaprešić bilježimo sljedeće. U petak u Zaprešiću dogodila se prometna nesreća sa materijalnom štetom između 2 osobna automobila. Zabilježena je i 1 provala u kuću u Zaprešiću, na mjestu događaja obavljen je očevid i slijedi zapisnik. Za subotu bilježimo 3 prometne nesreće sa materijalnom štetom, i to prvo u mjestu Ključ Prdovečki, gdje je nepoznati vozač upravljajući nepoznatim vozilom
na prijelazu preko željezničke pruge udario i oštetio spušteni polubranik i vozilom napustio mjesto događaja. Na mjestu događaja obavljen je očevid. Druga prometna nesreća dogodila se u mjestu Drenje Brdovečko gdje je došlo do slijetanja nepoznatog vozila sa kolnika i oštećenja hidranta, nakon čega se vozač sa vozilom udaljio u nepoznato. Na mjestu događaja obavljen je očevid. Treća prometna nesreća dogodila se u Zaprešiću između dva osobna automobila, a policijski službenici obavili su očevid i slijedi zapisnik. U subotu bilježimo i jednu provalu u obiteljsku kuću u mjestu Bobovec Rozganski. Na mjestu događaja od strane ekipe za očevide Policijske uprave Zagrebačke obavljen je očevid i slijedi zapisnik. Nadalje za subotu bilježimo i dva zadržavanja vozača u prometu do odrežnjenja, a koji su uz izdanu naredbu o smještanju u posebnu prostoriju smješteni u jedinicu za zadržavanje i pretratu Policijske uprave Zagrebačke. Slijedi podnošenje adekvatnih pismena. U nedjelju bilježimo tri prometne nesreće sa materijalnom štetom. Prva se dogodila u mjestu Donji Laduć između dva osobna automobila, druga u Zaprešiću između dva osobna automobila i treća ponovno u Zaprešiću između dva osobna automobila. Na mjestima događaja od strane prometne ophodnje obavljeni su očevidi i slijede zapisnici. Nadalje, u nedjelju bilježimo i jedan požar dimnjaka u mjestu Gornja Bistra. Na mjestu događaja izašla je ophodnja, kojom prilikom je utvrđeno da je do požara došlo uslijed neodržavanja dimnjaka te zapaljenja čađe, a iste su ugasili i očistili pripadnici dobrovoljnog vatrogasnog društva Bistra. Prilikom navedenog požara nije došlo do ugrožavanja ljudi niti imovine. Eto, to bi bilo sve za protekli vikend iz policijske postaje Zaprešić. Putopisac Hrvoje Ivančić u knjižnici će predstaviti svoju posljednju knjigu Samsara. Književni susret počet će u 18.30. A najavom vas pozdravljamo do sutra, kada smo s vama opet u 17 sati. Hvala na pozornosti i doviđenja.